Obični četvrtak. Tako. I voziš. Sjela sam u rukice, redi tijelo. Ajde, sliži. Bravo. Bravo. Neko sjeti. Malo nježnije i neko jako. Bravo. Super fina. Bravo. Snopčica. Sjajno. Evo danas imamo tijelo. Ne, mi sam istrenje. Danas samo maja. Sam Andreja Capar, ja sam radni terapeut. Ovaj odjel je počeo raditi 2019. godine sa našim prvim robotom koji se zove Armeo. Ovo trenutno što gledamo je Amadeo. On se bazira na rehabilitaciju same šake, na finije pokrete šake. Pa s Dmitrom radimo već drugi ciklus 7 tjedana. Znači jedan ciklus traje 7 tjedana, ovo je već drugi ciklus 7 tjedana. Radimo, ajmo reći, godinu dana. Ta dva ciklusa su u godinu dana se dogodila, vide se znači pomaci, jer ova terapija bazirana na velikom broju ponavljanja pokreta i vrlo je intenzivna. Ono što terapeut ne može postići sam, znači robot tu odradi veliki broj, velika je motivacija djece jer žele uvijek biti bolji, žele uvijek postići bolji rezultat. Da, naravno da se vide promjene i u držanju i u finoj motorici, u pokretima, u funkcionalnosti, u svakodnevnom životu, to nam i roditelji znaju reći. Evo, počeo je, ne znam, kopčati gumbe, počeo se češljati, lakše mu je rezati hranu, lakše mu je koristiti pribor u školi ili lakše mu je obavljati neke grafomotoričke aktivnosti i slično. Znači, Vira nam je na Armeu, to nam je uređaj, robotski uređaj za rehabilitaciju cijele ruke. Znači, njime radimo pokrete grube motorike cijele ruke, odnosno pokrete u ramenu, u lopatici, u laktu, u ručnom zglobu. Također možemo raditi na jačanju stiska šake na ovom uređaju i na pronaciji i supinaciji u podlaktici. Vira nam je jako motivirana, Vira jako voli dolaziti na vježbice, ovo je također drugi ciklus terapija i ona je postigla doista ogromne rezultate, stvarno jako vidljive rezultate. Puno ljepše sjedi, majka je jako zadovoljna sa rezultatima i time koliko Vira sudjeluje u aktivnostima svakodnevnog života, zapravo što nam je i najbitnije. Ja sam Boris Najdanović, magistar fizioterapije. Radim na visoko sofisticiranom robotskom uređaju za funkcionalnu intenzivnu terapiju hoda. Uređaj je namijenjen za široku paletu pacijenata. U našoj bolnici konkretno najveći broj naših malih pacijenata ima cerebralnu paralizu, nešto malo imamo i neuromuskularnih pacijenata. Terapija je intenzivna, 7 tjedana, omogućuje nam rad terapiju koja je do sada bila nemoguća klasičnim modelom terapije zbog velikog broja ponavljanja, zbog fiziološkog hoda koji želimo postići kod naših pacijenata. Tako da uz robote imamo jedan novi pristup našim malim pacijentima koji nam do sada nije bio moguć. Sa našim pacijentima želimo postići snaženje, želimo postići bolju stabilizaciju i stezanje određenih mišićnih grupa. Djeca prihvaćaju terapiju vrlo dobro zapravo zato što je bazirana na igricama. To su znači video igrice, igrice snage, igrice brzine, igrice koordinacije. Postoji određeni strah kod neke djece koje oni uz našu pomoć naravno vrlo brzo prevladaju. Zbog toga što je robot velik, ima tonu i pol, pa neka djeca nisu dobro, ne podnose da vise u suspenziji. Tako da te nekakve manje teškoće rješavamo uz pomoć roditelja, mi i djeca zajedno. Ja
sam mama od Elene Vukojević, ovo je sad peti tjedan robotike. Ovo nam je prva terapija robotike, pa vide se pomaci nakon već prvog, to je drugog tjedna su se vidjeli pomaci. Prvi tjedan je bilo sa upalom mišića, što je normalno. Vidi se stabilnost u hodu i bolja koordinacija hoda. Stopalima se vidi razlika i njeno samodržanje u prihodu i općenito da je puno, puno stabilnija.